Nakon više od 5 godina pune primjene GDPR-a pokazuje se kako razina usklađenosti sa zakonodavnim okvirom za zaštitu podataka u Hrvatskoj nije na zadovoljavajućoj razini. Agencija za zaštitu podataka zbog tog pruža potporu službenicima za zaštitu osobnih podataka i mikro, malim i srednjim poduzetnicima kroz EU projekte. U poduzetničkom inkubatoru i akceleratoru Antunovac održana radionica za poslodavce na temu kako se pripremiti za nadzor Agencije za zaštitu osobnih podataka. Najčešće greške su nekako da poduzetnici nisu možda transparentni. Recimo kako postići zahtjev transparentnosti tako da u svoje politike privatnosti uključe informacije o tome na koji način obrađuju osobne podatke. Pa recimo često primjećujemo da ili nema politika privatnosti na web stranicama ili da one nisu potpune. Ovo je svrha otkloniti greške koje sad nisu dobro postupili, da dok tih grešaka i kazni uopće ne dođe. Iz toga razloga je veliki interes i traženje naših članova upravo za ovom temom, jer su isti i osvješteni da danas sutra opet ne dođu u neke probleme, a kao što ste sami mogli vidjeti, kazne su velike. Nakon više od 5 godina pune primjene GDPR-a pokazuje se kako razina usklađenosti sa zakonodavnim okvirom za zaštitu podataka u RH nije na zadovoljavajućoj razini. Jedna od pogrešaka je da se ne udovoljava zahtjevima ispitanika. Svako ko je upoznat sa GDPR-om zna da je GDPR osnažio pojedinca na način da mu je dao određena prava. Recimo, ispitanik može zatražiti pravo na brisanje podataka i to je jedno od prava i onda je poduzetnik dužan pružiti odgovor u roku od mjesec dana. I često se zna dogoditi da poduzetnici ignoriraju taj zahtjev, znači ne odgovore u roku od mjesec dana ili neopravdano uskrate udovoljiti nekom zahtjevu. Poduzetnici su često i neinformirani o pravnim temeljima za obradu podataka. Iz tog razloga traže recimo privolu za svaku obradu podataka. Privola je samo jedan od pravnih temelja, znači imate ih na raspolaganju još 5, a oni se fokusiraju na privolu kao da je jedina i onda imamo razne primjere privole. Recimo dođete kod doktora opće prakse ili kod zubara i onda vas oni traže privolu za obavljanje njihovog posla, što je apsolutni nonsens i nije zahtjev iz GDPR-a. Jel? Još jedan problem je i sigurnost osobnih podataka kada jednom postanu dio arhive. Ne poduzimaju se dovoljno mjere zaštite kako bi osobni podaci bili sigurni, pa onda često svjedočimo tim curenjima podataka, neovlaštenim pristupima podataka i tako dalje. Agencija za zaštitu osobnih podataka ima ovlasti izreći kazne do 10 ili čak 20 milijuna eura, ovisno o godišnjem prometu poduzetnika. Mi smo do sad izrekli nekoliko desetaka, recimo najveća koja je izrečena je 2.265.000 eura. To je bilo jednom velikom obrađivaču osobnih podataka, jednoj agenciji za naplatu potraživanja, vrlo nedavno je to bilo. Međutim, imamo upravno novčane kazne koje smo izrekli u rasponu od doslovno 200 eura za recimo nepoštivanje transparentnosti u odnosu na videonadzorni sustav do recimo ovakvog nekog obrađivača podataka koji je povrijedio GDPR u nekoliko točaka za što je izrečena takva velika kazna. Ulaganje u zaštitu osobnih podataka i sigurnosti istaknuto je kao ulaganje nužno za uspješno poslovanje, a zaštita podataka će u eri velikih podataka i umjetne inteligencije postati sve važnija.